sve skupa pozdravljam. Dakle, danas smo predstavnicima sindikata državnih službenika pojasnili i prezentirali ono što smo sve ove mjesece radili zajedno sa njima na ovim i na zakonu o plaćama, isto tako na uredbama. Moram reći da je financijski efekt ove reforme 1,5 milijardi eura, ako uzmemo ono što smo i prošle godine napravili kroz odluke o privremenom dodatku, zatim odluke isplati dodataka za službenike u pravosuđu, isto tako odluka o isplati dodatka za ostale službenike koji nisu imali dodatak, tako da sa ovim sad povećanjem od 880 miliona eura u ovoj godini, to je ukupno 1,5 milijardi eura. Moram također istaknuti da i za ove reforme i ovoga što smo danas prezentirali se krije mukotrpan rad i kolega u Ministarstvu pravosuđa i uprave, ali i Ministarstvu rada, ali i pojedinim resorima koji su zapravo aktivno čitavo vrijeme komunicirali sa predstavnicima sindikata i došli smo do evo teksta uredbe koji ćemo u srijedu poslati sindikatima na očitovanje. Dakle, postoji jedan dijalog, bez obzira što je uredba kao takav jednostavna koju vlada donosi, ali smo uključili sindikate u razgovore oko uredbi, oko procesa konsolidacije radnih mjesta, jer zapravo najveći, najteži dio ove reforme se sastoji u konsolidaciji radnih mjesta, sastoji se o formiranju novih koeficijenata, tako da je to ono što se događalo proteklih nekoliko mjeseci. I evo, vjerujem da će ove sindikati i njihovi članovi biti zadovoljni s ovim što je danas ovdje prezentirano i sa naravno konačnim tekstom uredbe kada im bude dostavljeno. Sindikati javne službe već su ranije iskazivali svoje nezadovoljstvo, oni u dva sata dolaze ovdje na 1,5 milijardi eura od prošle godine i prvog poteza vlade, a to je odluka o privremenom dodatku 180-60 do danas i do ove reforme, dakle 1,5 milijardi eura kao efekt ovoga povećanja plaća. Kako komentirate odaziv veći od 80% sudaca na bijeli štrajk, hoćete li im dati možda novu ponudu? Dakle, ja bih istaknuo jednu stvar. Dakle, temeljem sudskog poslovnika i zakona o sudovima, suci su dužni unositi sve promjene u sustav e-spis. Prema podacima s kojima mi raspolažemo, danas je od ukupno 2077 ročišta odgođeno 741 ročište. Dakle, to je otprilike 35%. Prosječno dnevno otkazivanje ročišta je otprilike oko 13%. Tako da je efekt ovoga štrajka sudaca danas 22% otkazanih ročišta. Znači 22% ročišta danas su otkazani. Ja ne znam odakle podatak da je 80% sudaca u štrajku, dakle mi imamo podatak iz sustava e-spis da je samo 22% u odnosu na uobičajenu brojku ročišta otkazano. Isto tako. Vas je zabrinjalo? Mislim, 20% nije imao. Dakle, ja pozdravljam prije svega odluku sudaca koji su odradili ročišta, koji rade nevezano i za upute Udruge hrvatskih sudaca. Dakle, moram istaknuti da smo mi prošli